Molim te našu Ivanu u kabanici s kišobranom. Ivana, dobro ti jutro. Kišno jutro. Dobro jutro i vama. Da, nevjerojatna količina kiše prije 10 minuta sručila se na Split. Evo, vidjeli ste one lijepe kadrove duge. Kolega Toni Weber je to snimio, evo, prije 10 minuta. Zaista, spojilo se nebo i more. Evo, sad se malo smiruje. Vjerujem da će u nastavku dana biti ipak povoljnije i bolje, no to nimalo ne utječe ni na turiste koje vidim, evo, već sad šetaju sa svojim torbama ovdje po rivi, tako da vjerujem da ova kiša neće utjecati ni malo na turističku sezonu. A ova kiša nije, kako nam potvrđuju službe 112, ni utjecala ni na nikakve probleme u gradu, ali isto tako na promet. Kažu, noćas je bilo onih uobičajenih poziva prema hitnoj pomoći i prema policiji što se tiče ometanja javnog reda i mira, reklo bismo ono uobičajeno. Dobre vijesti dolaze nam iz Lučke kapetanije. Naime, konačno je potvrđeno da tri broda koja su se prije 5 mjeseci nasukala, 2 na Marjanu, 1 u Slatinama, konačno je obavljena i potvrđena, dakle, i sređena sva papirologija. Danas ili sutra, ovisno o vremenu, konačno počinje odsukavanje ta tri broda. Kažem, ovisi o vremenu, a sve ćemo to pratiti u našim informativnim emisijama. Odsukavanje će odraditi jedna norveška tvrtka, a cijeli projekt vrijedit će 12 milijuna kuna. I evo još jedne najave, ako imate volje, večeras se uputite prema Omišu, dakle, gusarske borbe. Kažu da je već to tradicionalna, dakle, igra gusara. Dobro je za vidjeti i pogledati, pa evo prijedloga, dakle, za večerašnji izlazak. Jasno, samo pripazite na onu brzu cestu koja uvijek stvara probleme od Splita prema Omiša. Toliko za sada, mi ćemo se skloniti s ove kiše, zaista smo pošteno pokisli, voljela bi da vidite ostatak ekipe, za sada toliko i vidimo se nešto kasnije. Da vas povedemo i u smokve. Ne, nisam vas ništa loše poslao niti opsovao, nego doslovno vas vodimo u smokve s našom dragom Ivanom koja je pobjegla iz Splita prema Solinu. Da, dobro jutro još jednom. Dobro si Frano rekao, išli smo u smokve, a zapravo smo u Solinu, točnije u Svetom Kaju, u obiteljskoj kući Vukšić, koji će nam zapravo objasniti, pokazati sve, što se sve može napraviti sa smokava. Sezona je smokava, šteta je da padaju ispod stabla, stoga nam gospođa Cvita, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, što se sve može napraviti sa smokvama? Često se zapravo ljudi uopće ne bave smokvama, jer znamo da se to, kažu, ne isplati. Međutim, evo, vi se ne date. Ne, jer ljubav najprije u obitelju u kojoj živim i to se uvijek sušilo, duperalo, rekla bi moja pokojna svekrva. Dakle, na taj način ja i sušim smokve, i ja i muž, jeli? I onda to je, ne kažem da je to težak posao, ali to je posao koji zahtijeva dosta pacijence, rekli i vremena. I vremena. Vi sušite smokve na onaj starinski, prirodan način. Dakle, jedno mjesec i pol dana. Tako je, od kad počnu one zrijat i onda se bere, stavlja sušiti. Ako onda je kiša, nosi se u kuću. Čupavani. A dva puta se dnevno ona okreće da bi se ona sušila. Nema jednako kemije, nema sumpora. Ne, to ne dolazi u obzir. Zato je to dugotrajno. A sad podučite nas domaćice što se sve može od smokava raditi. Evo, vi ste nam pokazali, imamo kolač, a imamo i mermelade. Ovo tako, je? Tako je. To je mermelada od suhih smokava. Ovo, to je znači od ovih? Tako je. Ovo je od svježih smokava. Od svježih smokava, to je od suhi. Dakle, može se od suhi i od svježi. Dobro, ja sam prije uvijek pravila od svježi, ali sam provala od suhi i zaista da se sačuvati bude okay. Treba kazati da se te smokve trebaju izmliti? Najprije samliti, onda, ali svježu ne. Svježa se reže i stavlja. Kuhajte. Što ste nam pripremili danas? Pored toga, smokva je dušu dala za slastice. Ja sam došla na ideju, uz ostalo što radim kolače, zašto ne bi rafiol bio od smokava, s time da nadjev od smokve unutra je još ili mendula i
malo. Sve ono što se u Dalmaciji može naći, tako? Upravo tako. Dobro. I važno je likar od Kadulje, dakle sve ono što je u Dalmaciji u smokvu ide i to je to. I dakle, i sada se nadjev stavi, tijesto smo pripremili. Dobro. Već i sada nadjev stavljamo unutra i onda poklopimo i rafiol je spreman, spreman za pečenje. S time da sam ja pripremila tijesto, ali sam pripremila već i prije da ne gubimo vrijeme, ispekla jutros i tako da imamo i gotovi. Do. Imamo i nešto ste radili, vi inače radite poznate Dioklecijanov vijenac, koji isto tako pun je svih mirodi Dalmacije. Upravo to, od rogača, smokve, mendule i tako. A ovo je zapravo... A ovo je amfiteatar, jer mi živimo iznad amfiteatra, obitelj Vukšić, je tu starosjedilac i onda ja svoje unuke vodim po salonu i ideja je došla odlično da je napravim. Eto, mislim da smo dali dobru ideju. Možete nam, gospođo Svita, donijeti kolaž da mi pokažemo kako to izgleda. Mislim da smo dali dobru ideju što se sve može napraviti od smokve. Gospođo Svita, hvala vam lijepa. Mi ćemo degustirati, a vama evo dobar prijedloga što i kako napraviti od smokve. Eto, hvala vam lijepa i hvala što ste nas primili u hvala svoj dom. Hvala vama što ste došli i drago mi je da je smokva počela. Nadam se, vraća se svojim vrijednostima. Eto. Hvala vam lijepa, toliko za danas. Lijep pozdrav.